Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Pa ne razgovaramo, to treba onako generalno reći. Istina, mi imamo neke svoje edukacije gdje će se možda navesti neki primjer, jer oni moraju itekako osjetljivo biti da se ne bi moglo to povezati sa određenom konkretnom osobom iz razloga što smo dužni, dakle, čuvati tu ispovjednu tajnu, dobar glas vjernika, diskrecijski biti uistinu tako i postavljeni, da se ne dogodi da nečija ispovjedna tajna se otkrije bilo namjerno, bilo slučajno. Namjerno nikako, ali evo niti slučajno da se to ne bi dogodilo. Sve ono što kaže, onako postoji i ljudske kategorije, da se možda razgovara, nađe u nekom društvu, međutim to možda bi vrlo lako preraslo u ogovaranje kao takvo. Nažalost, u životu svakog čovjeka se dogodi možda neki trenutak koji liči na ugovaranje ili spada u ugovaranje, međutim nekako izbjegava se govoriti osobito, dakle, o konkretnim osobama i grijesima u našim svećeničkim krugovima. Više želimo nekako, evo, razgovarati o onome što bi trebalo s nama biti zajedničko poslanje, a to su određeni projekti, evangelizacija ili, evo, dakle, organizacija nekih slavlja u tom smjeru, u tom pravcu, s tim da i mi imamo, evo, dosta naših zajedničkih svećeničkih susreta koji uglavnom jesu formativne naravi, ali evo i susrete to da se i bolje upoznamo, družimo, evo, i da razmijenimo neka iskustva u našem svakodnevnom djelovanju. Dakle, ne samo da ne smijemo otkriti, nego ne smijemo niti naznačiti da znamo nešto od toga, nego uistinu moramo u potpunosti čuvati dobar glas, dakle i ispovjednu tajnu. U toj dobroj vjeri ni mi ne smijemo pričati kao kada o onome što smo mi ispovjedili, nego je to, dakle, ono što je između Boga i onoga tko se ispovjeda. Tako da su svi ostali posljednici zapravo dužni čuvati tu tajnu, pa on na takav način, jel? Evo, ja bih ovdje naglasio, ne samo da moramo čuvati tu tajnu, nego evo po uzorima tolikih svetih ispovjednika i molimo za sve svoje penitente, odnosno one koji su, evo, pred nama se raskajali i priznali Bogu svoje grijehe, da ih uistinu dobri Bog usliši u svim milostima koje su im potrebni. Promatrajući da su im potrebne i duhovne i tjelesne pomoći, jer su boli takve da ispunjavaju život onoga tko se ispovjeda.